Motike, to je sela Motike, Čivčije, Saračice, Lauš i djelomično iz Šargovca, razišli su se diljem svijeta. Porušene su mnoge kuće, porušena groblja, crkve i kapele, župne kuće. Nažalost, 12 vjernika ove župe ubijeno je u ratu, za koji ćemo pod ovom svetom misom moliti, kao i za našeg prvog župnika koji je nedavno umro, fra Antu Nedića, ili kako Motičani kažu, malog ujaka. Mislili smo da su nam slomljena krila, da se više nikad nećemo dići iz pepela, da više nikad nećemo moći doći u svoj rodni. Anđeo sa slomljenim krilima. Započnimo ovaj najsvetiji čin kojega kao ljudi smijemo obavljati, Božji čin kojim On spašava ljudski rod i svakoga od nas, u ime istoga Boga koji nas je stvorio i otkupio i posvetio, u koga vjerujemo i pred kojim u ovom času se i nalazimo. U ime Oca i Sina, Stvoritelj naš i naš Spasitelj. Onaj Bog koji nas je toliko ljubio da je samoga sebe dao ubiti na Veliki petak, da bi 3 dana nakon užasnog Velikog petka i neizdržive Velike subote na uskrsni dan došao među svoje uplašene sljedbenike, učenike i uputio upravo ove riječi kojim je svako normalno ljudsko srce otvoreno i potrebno. I vi, draga moja braćo i sestre, u istom uskrsnom Kristu, bilo da ste braća svećenici, časne sestre, drovnice, vi, draga djeco i mladi, ili vi odrasli, Božjom energijom koja obnavlja i nutrinu čovjekovu i koja obnavlja lice zemlje. Da nisam mogao prije k vama stići, jer sam bio danas u drugoj župi, podjeljivao sam sakramentalne potvrde i također slavili smo patron, zaštitnike te župe, prognaničke župe, gdje se okupilo također jako puno prognanih župljana i te župe i okolnih župa. Ali vam zahvaljujem da ste, evo, vi htjeli ostati i u ovaj večerni sat ovdje, da Bogu zahvalimo za sve ono što nam je On do sada učinio, da nas je pratio na našem životnom putu i da nas je ponovno okupio ovdje, srce do srca, usta do ustiju, misao do misli, sklopljene ruke do sklopljene ruku. Nismo sami, s nama je samo nebo, s nama je i učinio do sada ovdje. Pogledom na druge divne svećenike, nezaboravnog fra Antu i naše ujake iz Petrićevca i druge misnike koji su još živi i one preminule, što mučeničkom smrću, što, evo, prirodnom smrću pozvani od Gospodara života, a kojih se rado sjećamo, pogotovo oni koji su u dramatičnim proteklim godinama pili u svoj narod i dali najviše što su mogli za svoj narod i za Slava Bogu na visini. Slavimo
nemojte se ljuti, rekao sam, lijepo da molim. Odmah ću rastumačiti. Što ćete vi danas ovdje? Po Bogu, šta je ovo? Jeste vi se pitali što ću ja sad ići tamo na neku ledinu, stojat, sjed, ni se dijeli piće, ni iće, ni pivo, ni će vapi. Pa ni se navija neka utakmica, pa da i mi svičemo ura naprijed naš. Što ste vi danas ovdje? To pitanje ja ne mogu radi istine ne postaviti i ustvrditi ili ste nenormalni, najblaže rečeno, da ne kažem ludi, ili ste vrlo normalni, vrlo ispravni, vrlo jasni, vrlo odlučni. Ili ste lažovi, ili ste istiniti. Ili znate što radite, ili ne znate što radite. Evo ja sam se usudio tako vama glasno i jasno postaviti pitanje, na razmišljanje. Svakome od vas pojedinom, da kako mi odrasli ćemo malo drugačije razmišljati nego ova mala dječica. Ja ću stvrditi upravo ono drugo. Vi ste vrlo normalni, vrlo svjesni, zdravo ponosni na to što jeste i tko jeste. Ljudi sa obima nogama na ovom konkretnom tlu suvremenog svijeta 21. stoljeća, brajanja vremena kršćanske ere. Vi ne dozvoljavate da vas neko pravi budalom, da vas vuče za nos, a da vi plješćete. Vi znate kojeg ste stabla grana, koje imate prezime, koje ime. Vi znadete da ste Božjom milošću to što jeste. Vi znadete da niste slučajno vjernici, da ne vjerujete u nikakvu višu silu, da ne vjerujete u nikakvog ovozemaljskog moćnika, ni neku ovozemaljsku silu kao svojega Boga kome se samo klanjate, a bilo to zrak, voda, zemlja, sunce, potres ili nekakva druga sila kojom čovjek ne može vladati. A ponajmanje ne želite biti vjernici ovozemaljskih bogova koji su zahvaćeni protivnikom. Završila. A vjeru sačuvali. A sad me baš briga. Prepuštam sve Božoj milosti. A vi trčite. Pa se malo nasmija. A vi sad trčite. Evo, biskupe trči, svećeniče trči, kršćanine trči, vjerniče trči, čovječe trči. A ne uzalud, ne bez veze, da ne znaš prema kojem cilju. Znaš dobro i zato si zadužen više. Zato si zadužen više. Pa zato što je kršćanin, Hristov vjernik, danas pozvan da bude ono što mi je Krist namijenio. Da bude svjetlo ovoga svijeta, da bude sol zemlji. Isus kaže, ako svjetlo postane tama, kakva će tek onda biti tama? I kaže, ako sol obljutavi, čime će se ona osoliti? Ona će biti osuđena da bude izbačena i da svi po njoj gaze. Kršćanine, hoćeš dozvoliti da svi po tebi gaze u 21. stoljeću kršćanske ere? Kršćanine Banja Luke, kršćanine Bosne, kršćanine Evrope. To pitanje ti se ne može ne postaviti u tvojoj savjesti. I zato razmisli kako se ponašaš kao kršćanin i razmisli kako odgajaš svoje dijete u ispravnom poimanju života i odnosu svome, o ispravnom poimanju odnosa svoga prema Bogu i prema bližnjem. I nemoj reći ako si Hrvat, samo nek je Hrvat sretan, Srbin i musliman, ateista, nek bude proklet, nek bude propane. Ne smiješ to reći. Nikada ne smiješ ni pomisliti kamo reći. Jer ako si Srbin, samo neka Srbin bude, neka bude pravoslavac, svi ostale nek nestanu. Ne smiješ to reći. Boj se Boga, pa se ne trebaš bojati vrata.
Ali ako budeš Boga prezirao, onda će te vrag, ako te ponio, a ponio te, odnijeće te. I zato smo na potezu upravo mi kršćani.